Svečanoj sjednici gradskog vijeća povodom Dana Belog Manastira, uz poštovanje epidemioloških mjera, prisustvovali su brojni uzvanici i gosti, među kojima i izaslanici Sabora i Vlade Republike Hrvatske, Osječko-baranjske županije, te mnogi gradonačelnici i načelnici slavonsko-baranjskih općina. Svečana sjednica bila je prilika za rezime najvažnijih aktivnosti te završenih ili započetih projekata tijekom proteklog jednogodišnjeg razdoblja. Ovim putem također još jednom ću čestitati svim svojim dragim sugrađankama i sugrađanima Dan grada, naravno i blagdan našeg nebeskog zaštitnika Svetog Martina biskupa. Evo, ovo je prigoda da ponosno se sjetimo svega onoga što smo napravili, da utvrdimo sve one dobre stvari, da eventualno još vidimo nešto što možemo napraviti u idućem razdoblju, i mislim da je ovo odlična prigoda da ovi svi dragi naši gosti vide u kojem smjeru grad Beli Manastir ide. Pored započetog projekta sportsko-rekreacijskog centra u središtu grada, vrijednog više od 32 milijuna kuna, najvažniji lokalni, regionalni, ali i nacionalni projekt svakako je skori završetak baranjskog dijela međunarodnog cestovnog koridora 5C. U sljedećem razdoblju poduzetništvo, poslovna zona, koridor 5C, to bi bila nekakva sinergija priče koja me zanima u idućem razdoblju, a komunalna priča ogromne veličine, aglomeracija je dobro krenula, nastavlja se, nekakav društveni život se nastavlja kroz gradnju stadiona i svih onih sadržaja za mlade. Posebna je važnost većine projekata što se oni u najvećoj mjeri financiraju iz fondova Europske unije. U ovoj godini mislim da je po meni, evo, koridor, obišli smo ga zajedno s ministrom Butkovićem i županom Anušićem, najbitniji projekt. On je vrlo brzo gotov, iduća godina je blizu, a od gradskih nekakvih projekata izdvojio bi gradski stadion, iako je meni bilo najdraže vidjeti ljeti onakav lijep broj kupača na gradskim bazenima i djecu koja su uživala ove godine u punom obimu 63 dana. To je meni najveselije, ali da ne završimo na tome, mislim da ćemo se osladiti dobrim vinom i pojesti prvi kulen vrlo brzo iz kuće baranjskog kulena. Kontinuitet gospodarskog, pa samim tim i svakog drugog napretka Belog Manastira, nije moguć bez bliske i razgranate suradnje sa županijskom upravom. Grad Beli Manastir koji okuplja u Baranji i općine na neki način, koji je centar svih događanja u Baranji, sa Osječko-baranjskom županijom odlično surađuje, sa mnom kao županom, sa ministarstvima. Projekti koji se ovdje razvijaju, prvenstveno bi naveo infrastrukturne projekte, govorimo o cestovnoj infrastrukturi, obilaznica oko grada Belog Manastira, te dovršetak 5C koridora koji će svakako još ojačati i osnažiti položaj Baranje i Belog Manastira, naravno. Ono što je bitno za reći da projekti koji se realiziraju se uglavnom kroz fonda Europske unije, to je pohvalno, to tako i treba, i realiziramo zajedno sa Osječkom baranjskom županijom. Niz projekata koji sam grad Beli Manastir razvija, naravno o tome više govorio i gradonačelnik Belog Manastira, a ja ću napomenuti naravno zajednički projekat prehrane za sve osnovnoškolce na području grada Belog Manastira. Na svečanoj sjednici gradskog vijeća dodijeljena su najveća godišnja društvena priznanja najzasluženim ustanovama, udrugama i pojedincima. Povelja grada Belog Manastira dodijeljena je između ostalih saborskom zastupniku Veljku Kajtaziju za značajan doprinos poboljšanju životnih uvjeta pripadnika romske nacionalne manjine na ovom području. Izuzetno mi je drago, pred niz priznanja koje imam u vitrini, sjetite se, nedavno sam dobio i grb grada Belišća i nedugo sam dobio odlikovanje od predsjednice, tako da u mojoj vitrini sigurno će i biti mjesta i za povelju koju sam danas dobio. Izuzetno mi je drago, povelja nije za ono što smo mi do sad radili, nego sigurno je za još više koje nam predstoji. Tijekom višednevnog obilježavanja Dana grada Belog Manastira, zlatna plaketa Sveti Martin dodijeljena je ratnoj postrojbi 4. policijske postaje Beli Manastir, čiji je pravni slijednik Policijska udruga branitelja Baranje i Zbilja, te 135. baranjskoj brigadi Hrvatske vojske, i to u oba slučaja za izuzetan i nesebičan doprinos u obrani neovisnosti i suvereniteta Republike Hrvatske.